Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za još jedan dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo u nastavku. Arhivska građa Virovitičko-podravske županije uskoro dobiva trajni smještaj. Kroz projekt izgradnje novog državnog arhiva, dio građe i vrijedne dokumentacije bit će i digitaliziran. Pripremom ukusnih specijaliteta od mesa divljih životinja, Hrvatske šume po prvi put organizirale manifestaciju Dani divljači. Na svjetski dan televizije mališani iz dječjeg vrtića Cvrčak okušali se u ulozi voditelja i doznali mnoge zanimljivosti o tom najutjecajnijem mediju. Uz brzu cestu od Virovitice do Bjelovara, gradnja državnog arhiva najveća je investicija u Virovitici. Radovi su trenutno u punom jeku, a kada budu završeni na godinu u proljeće, u njemu će smještaj pronaći sva arhivska građa i dokumentacija svih ustanova s područja Virovitičko-podravske županije do 1990. godine. Investicija vrijedna gotovo 4 milijuna eura provodi se u sklopu projekta Unaprijeđenje digitalne infrastrukture i usluga javnog sektora, razvojem nacionalnog arhivskog informacijskog sustava i jačanjem nacionalne mreže arhiva, a u okviru nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Osim u Virovitici, nove će zgrade državnog arhiva krasiti još 7 gradova diljem zemlje. Jedna od najmodernijih zgrada na području Virovitice poprima svoj konačan izgled. Projekt izgradnje državnog arhiva vrijedan 4 milijuna eura polako se bliži kraju. Radovi teku prema terminskom planu, rok izvođen je 18 mjeseci, završetak je veljača, proljeće 25. Sad smo već u fazi koja se vidi završnoj, vanjski radovi su 95% gotovi, unutarnji su u završnoj fazi. To je bila potreba, velika potreba i imali smo evo i ključni dokument u kojem je bilo zapravo i opisan taj naš problem, jeli, smještenih kapaciteta. Taj se dokument, strateški dokument, naziva Nacionalni plan razvoja arhivske djelatnosti, a donijela ga je Vlada Republike Hrvatske još 2021. godine. I zapravo to je bila podloga, jeli, i da mi prijavimo cijelu ovu investiciju. A da je bila potreba, prepoznali su i iz grada Virovitice, pa su za gradnju nove zgrade darovali zemljište vrijedno 120 tisuća eura. Problem sa smještajnim kapacitetom bio je jedan od gorućih, pa su svoje usluge djelatnici Virovitičkog državnog arhiva bili primorani obavljati na više lokacija. Dakle, lokacija ova Trg bana Josipa Jelačića, 24 je uprava i tu na prostoru evo, vojarne preko puta gradilišta imamo izdvojeno spremište i iza veleučilišta Virovitice. Koliko je bilo teško zapravo raditi u tim dislociranim uvjetima? Pa jako teško, kad evo, mirovinski često traži određene zahtjeve, je li onda tu na ovom prostoru iza veleučilišta nikakvi su uvjeti, dakle nema čak ni struje. Tako da, evo, stvarno je bilo komplicirano. Izgradnjom nove zgrade trebali bi se riješiti svi problemi, jer osim što će se prostirati na 2200 četvornih metara, arhiv će biti bogatiji i za 1200 kvadrata samo spremišnog prostora. Poboljšat ćemo sigurno naše poslovanje, imat ćemo dodatnih 9000 dužnih metara za preuzimanje gradiva, smještenog kapaciteta, imat ćemo novu dvoranu, izložbeni prostor i prostor za rad s korisnicima. Naglasak je, ističe ravnateljica Cenger, na preuzimanju gradiva pravosudnih tijela kako bi se povećala učinkovitost javne uprave. Zapravo to je prvenstveni cilj cijele investicije. Mi ćemo preuzeti sve arhivsko gradivo sudova, državnih odvjetništva s područja nadležnosti i 20% će se digitalizirati, što je potrebno za njihovu operativu. U svijetu ubrzanog tehnološkog razvoja, digitalizacija arhivske građe ključna je karika u očuvanju i pristupu bogatom kulturnom nasljeđu. No Hrvatska unatoč tome daleko zaostaje za europskim prosjekom, pa je tako svega oko 2,5% arhivske građe u zemlji digitalizirano. Ta investicija isto tako, jedan segment se odnosi na izgradnju nacionalnog arhivskog informacijskog sustava i cijela će se arhivska djelatnost u buduće obavljati preko tog sustava. Taj sustav je evo, već izrađen.
U 8 novih zgrada državnih arhiva koje se grade diljem zemlje stvorit će se bolji uvjeti za rad svim njihovim zaposlenicima, ali i sigurno utočište za povijest i kulturu regije. Od kraja listopada pa sve do posljednjeg vikenda u studenom Hrvatske šume u lovačkim domovima diljem zemlje organiziraju manifestaciju Dani divljači. Prilika je to za druženje lovaca i njihovih gostiju iz raznih dijelova Hrvatske i Europe te kušanje specijaliteta poput gulaša, fazanske juhe i paštete, jelenjeg odreska i bifteka. Iako zahtjevnija i vremenski dugotrajnija priprema, kažu kuhinja od divljači je zdravija. Ova gastronomska manifestacija, nadaju se, doprinijeće dodatnom razvoju kontinentalnog turizma, a proteklog je vikenda održana u Planinarskom domu na Jankovcu te pansionu Peski nedaleko Đurđevca. Pripremili smo lovački gulaš od tri vrste divljači, jelen, košuta i divlja svinja, jelenu umaku od bukovača, šampinjona i brusnice, lungić punjen od vepra, biftek od košute sa začinskim biljem, paprikaš od jelena, pašteta od fazana, pašteta od jelena, juha od fazana i za slasticu imamo štruklje sa sirom, jabukom i makom, krem pitu i pitu od jabuka. Sve to moglo se kušati na prvim danima divljači u organizaciji Hrvatskih šuma u Đurđevcu. Ova gastronomska manifestacija koja slavi bogatu tradiciju lovačkih specijaliteta okupila je mnoštvo gurmana i ljubitelja divljači iz okolice Đurđevca, ali i drugih dijelova Hrvatske i Europe. Dolaze nam i lovci na fazane iz Dalmacije, iz Murtera imam najavljene goste, onda imam najavljene goste za iduću godinu već, a cijeli 11. 12. i 1. mjesec su nam Austrijanci. Oni su nam velim stalni gosti, dolaze petkom i na polu pansionu su, punom pansionu petak dolaze, u nedjelju posle ručka odlaze. A došli smo isključivo radi dana divljači, zbog promocije i svega, i došli smo do najposle da kušamo sve to skupa, jer evo, želja nam je bila isprobati divljač na razno razne načine, vrhunski je pripremljena i stvarno, ono, nemamo riječi, evo, šta da vam kažem, odlično je sve. A ovakav vid manifestacije, osim druženja i dobrog zalogaja, govori gospodin Ivan, može dovesti i do sve većeg razvoja kontinentalnog turizma. A mogu vam reći da puno znači za Đurđevački kraj, ipak se čuje za Đurđevac, da dođu ljudi sa strane, da sve to skupa probaju, da posjete Đurđevac, da vide, imat će šta vidjeti. Neće doći za badava i bit će im drago i odnijeće sigurno lijepe uspomene iz Đurđevca. A po takve uspomene došli su i gosti iz Siska. Doveli su nas prijatelji, prvi put smo ovdje. Rekli su da je lijepo, pa smo došli provjeriti, stvarno je ugodna atmosfera, prekrasan dan u ugodnom društvu, evo, lijepo, lijepo iskorišten dan. U Peske dolazim pa 20 godina već, redoviti gost, inače sam i lovac, ovo je jedan prekrasan teren gdje lovimo sve vrste divljači, a što se tiče same hrane, svima koji nisu bili preporučeni da dođe probati, jer kuhinja je izvrsna. I dodaje zdravija od kuhinje koja uključuje jela pripremljena od domaćih životinja. Pa prije svega divljač, odnosno meso divljači se zove divljačina, je puno zdravija od ove tovljene domaće svinje, krave, bilo čega, znači jelensko meso, srna divlja svinja, fazan, nema masnoće, nema kolesterola i puno je zdravije i finije i ukusnije za one koji znaju to pripremiti. A za one koji bi se okušali u pripremi ovakvih specijaliteta, glavni kuhar Sabolović podijelio je recept za odrezak od divlje svinje, umak od brusnica. Korijenasto povrće predinstate na masnoći, odrezak narežete, napacate malo sa češnjakom, lukom, malo soli, papra i prepršite ga na masnoći i dodate u to povrće, zalijete sa temeljcem od divljači koji smo prije pripremili. Dodate malo rajčice, lovorog list, začina, majčine dušice, to i malo paradajza, na kraju dodate brusnice, malo crnoga vina i to je to.
Manifestacija Dani divljači lov na gurmanske užitke u organizaciji Hrvatskih šuma traje mjesec dana. Započela je 25. listopada u lovačkoj kući Babinac smještenoj u Velikoj Pisanici i svakog vikenda odvijala se u nekom drugom lovačkom okupljalištu. Proteklog je vikenda uz lovački dom Pansion Peski održana i na obroncima Papuka u planinarskom domu Jankovac, a završnica se očekuje sljedeći vikend u lovačkom domu Muljava u Vojnici kod Karlovca. Ulaz na manifestaciju je besplatan i svi su dobrodošli. Nastala je još potkraj 20. godina prošloga stoljeća, a od tada pa sve do današnjih dana televizija je važan alat za podizanje svijesti o problemima zajednice i planeta. Osim što informira, pokreće maštu, radoznalost i učenje, potiče i medijski pluralizam predstavljanjem širokog spektra stavova. Kako bi podsjetili na njenu snažnu ulogu koju ima, još od 1996. godine obilježava se na današnji dan Svjetski dan televizije. Plava je televizija tom prigodom ugostila Zvončiće, vrtićku skupinu iz dječjeg vrtića Cvrčak, koji su se okušali u ulozi voditelja, ali i doznali mnoge zanimljivosti o ovom mediju. Dobar dan, ja sam Magda i vi gledate Dnevnik. Svjetski dan televizije Magda će dugo pamtiti. Osim što je iz prve ruke doznala sve što je zanimao o televiziji, već se u vrtićkoj dobi okušala u ulozi voditeljice Dnevnika. Kako si se osjećala kada si vodila Dnevnik? Sretna. Zašto? Zato što nikad to nisam radila. I ostali su se mališani iz skupine Zvončići baš kao i Magda snašli na televiziji, iako priznaju da su studio Plave televizije nešto drugačije zamišljali. Prije nego li si došla ovdje, kako si zamislila da će izgledati? Plavo. I si se iznenadila onda kad si došla i kad si vidjela? Da. Ugodno ili? Ugodno. Bravo. Mislila sam da će ovaj prostor izgledati kao da smo u predstavi. Pitala sam ih kako zamišljaju, kako će to izgledati u studiju. Dosta njih je to zamišljalo kao kazalište, jer već imaju to iskustvo odlaska u kazalište i u kino. Neki su zamišljali da će doći u nekakvu plavu prostoriju, budući da se radi o Plavoj TV. I vidim po reakcijama da su iznenađeni i da uživaju. Spojili su ugodno s korisnim, pa su, osim što su se zabavili, i naučili kako nastaje televizijski program. Jeste li zapamtila? Evo, na što mi sada razgovaramo? Na mikrofonu. A snima nas? Kamerman. Odlično. A ja sam? Novinarka. Što si možda nešto novo vidjela, a da do sad nisi još imala priliku vidjeti? Kablu. Ovo je mikrofon. Ovo je kamera. Ti se zoveš. Anita. Još su jednom ovi mališani dokazali da vrtić nije samo mjesto za igru, nego i za učenje i stjecanje određenih znanja i vještina koje će im Plava televizija uvijek s radošću prenijeti. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno oblačno s kišom na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom. Oborina će biti češća u prvom dijelu dana, lokalno i obilnija, a na kopnu ponegdje susnježica i snijeg, uglavnom poslije podne. Zatim je izgledan postupan prestanak oborina i razvedravanje sa zapada.
Umjeren do jak, jugozapadni i južni vjetar okrenut će na sjeverni i sjeverozapadni, a na moru i buru. Vjetar će u gorju i na moru biti i olujan. Temperatura zraka bit će većinom od 3 do 8, u početku ponegdje viša, a na Jadranu od 12 do 18 Celzijevih stupnjeva. U drugom dijelu dana očekuje se osjetan pad temperature zraka. Biometeorološke prilike će u prvom dijelu dana uz izraženu južinu i u većini krajeva neobičajenu toplinu biti nepovoljne. Naglo zahladnjenje tijekom dana i jak vjetar sjevernih smjerova, koji će pojačavati osjet hladnoće, mogu uzrokovati dodatne tegobe. Kod meteoropata je moguća glavobolja, smanjena koncentracija, umor i lošije raspoloženje. Kroničnim bolesnicima savjetuje se oprez budući da će im postojeće zdravstvene tegobe biti pojačane. Uz postupnu stabilizaciju atmosfere prema večeri i u noći smanjivat će se nepovoljan utjecaj vremena na ljude. Idućih će dana biti pretežno sunčano, od nedjelje povremeno s umjerenom naoblakom, a u ponedjeljak na sjevernom Jadranu te u Gorskoj Hrvatskoj i unutrašnjosti Dalmacije uz više oblaka može mjestimice biti malo kiše. Ujutro na kopnu ponegdje magla, osobito u subotu kada se može duže zadržati. Vjetar uglavnom slab, u subotu na istoku do umjeren zapadni, a na Jadranu bura, sjeverac i sjeverozapadnjak u slabljenju. Od nedjelje će uglavnom na sjevernom Jadranu te u gorju i središnjim krajevima povremeno puhati umjeren jugozapadnjak i jugo. U subotu će biti hladnije, na kopnu ujutro uz jak mraz, a potom će temperatura biti u postupnom porastu. Prognozom smo stigli do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Budite i sutra. Vidimo se 18:30. Do tada, doviđenja.